Evo, a sad ću posjeti grada Splita, sam promalo prigodno. Sa zadovoljstvom. Jel ostajete sutra na feštu ili? Ne, sutra imam kolegi. Načelnik glavnog stožera ima kolegi sa zapovjednicima, pa onda ostajem. Noće su vojarni i to je to. Ne vidim se sada. Kako ste istaknuli se, kako ti Split je ovo posjeti grada? Pa, bolje nego što je. Sad je okej, okay, dobar je, ali treba postati meka za sve ljude, za mnoge ljude u Hrvatskoj. Mislim da ide u dobrom pravcu. Ima dobro sveučilište, bit će još bolje. Malo je preskupo, ali to je sad već pre... Malo je preskupo za život, mislim, život je skup, stanovi sve jako skup. A tu država može nešto napraviti ako hoće. Evo, čini se da je gospodin Plenković blizu sastavljanje, čini za formiranje vlade, hoćete li da uskoro primiti? To ne znam, stvarno. To vam ne mogu komentirati. Navodno da sa DP-om i sa manjincima bez SDSS-a, sa Vesnom Vučanilović, da će imati 80 mandata. Ja jedino mogu reći ne znam, dakle ne sudjelujem o tome kako bude, kako odluče, to je sve na njihovu savjest, njihovu procjenu. Što su govorili prije izbora, što govore sad, to više nije moj posao. A tu razbijanje zapravo je jedinstvo manjinaca koji i dalje zapravo tvrde da će ostati kompaktni, ali... No, pa to trebate njih pitati. Ali kako vi komentirate? Nikako. Ja ne komentiram, mislim. Sad nisam više u fazi da komentiram. Ali ako ima dovoljno ljudi, znači da će dobiti mandat za sastavljanje vlade? To ste vi rekli. Vidjet ćemo, ne znam stvar. Ne mogu vam komentirati. Stojite li i dalje kod toga da novca mora biti za sve drugo u vojsci nakon dolaska Rafala? Pa imamo 1000 milja obale, mislim, i dosta jadno stanje flote, nezadovoljavajuće, i brodovi koji su naručeni dok sam bio premijer i konstruirani u potpunosti, dakle ne samo na papiru, nego i financijski, to trebalo bi, i ti brodovi su trebali biti gotovi da su započeti 14. na 15. trebalo je 5 obalnih ophodnih brodova ploviti, evo Boga mi samo ja. Vjerujete li da će ih završiti? Ko je odgovoran za to? Onaj ko upravlja ministarstvom, ne? Ništa, to je stvarno jedna neobjašnjiva priča u stvari. Mislite li koliko je realno zapravo da Hrvatska nabavi višenamjenski brod koji je vlada najavljivala? Šta su najavljivali? Nabavu višenamjenskog broda za... Šta, brod koji će letiti, kako šta? Imao 5 obalnih brodova koji trebaju biti završeni i isporučeni. Do sada je samo jedan završen, Omiš. Taj plovi već skoro 4 godine, a ova preostala 4 su različitim etapama finalizacije, ali nedovoljno. Dakle, ne plove. I pitanje je kad će ploviti, tome se uopće ne posvećuje pažnja, jer očito nema takav medijski propagandistički efekt kakav imaju avioni koji su puno skuplji, koji se ne rade u Hrvatskoj i koji se neće održavati dijelovima koji se proizvode u Hrvatskoj, ali to je sve to politika. Kao i nabava Bradleya, da nije bilo mene, ali nažalost doslovno mene, to bi otišao sad u Ukrajinu.